Ja bih želio da pozdravim ovakvu lijepu i korisnu inicijativu glavnog grada, da se zahvalim gradonačelniku na lijepim riječima i svemu što je rekao o Staroj Varoši, idejama i namjerama šta će daljem. A što se nas tiče, ljudi koji tu živimo, koji smo jedva dočekali početak revitalizacije, u što se podrazumijeva naravno ovaj prelijepi objekat kuća Rista Stijovića, ulica koja je već popločana, to je ova ulica Brasa Zatišanina, ulica koja se radi, koja je Kranjuća, Stara, odnosno, pardon, Predgrad i Keša Đurovića, tako dalje. Bukvalno to je nešto što smo sanjali. I u tom smislu želimo ime nas koji smo primili novčanu podršku našim biznis idejima, da se zahvalim gradonačelniku i vjerujem da ću podijeliti mišljenje svih koji su danas ovdje, da ćemo očekivanje ispuniti. Lično se nadam da se tu radi u nekom početku, a da će u nekakvoj bliskoj budućnosti Stara Varoš biti kao kultni dio grada, vrlo interesantna, atraktivna, otvorena i da će zadržati mnogo više nego do sada i turiste koji su bili u prolazu i naravno ostale posjetioce. Hvala još jednom glavnom gradu, svako dobro i svaku sreću želim i u svakom smislu i u svakom pogledu nalazimo se na raspolaganju i gradonačelniku, i s njegovim saradnicima i normalno svima koji imaju tako dobre i lijepe namjere. Hvala.